Godinu dana nakon lokalnih izbora vodstvo grada Lepoglave ima razloga za zadovoljstvo. Vodi se računa o razvoju grada na svim područjima. U tijeku su brojni višegodišnji projekti, a lanjska godina ponovno je završena s proračunskim plusom. Na konferenciji za novinare koju su održali čelni ljudi i Kukuriku koalicije u gradu Lepoglavi, učinjen je osvrt na sve što je učinjeno unutar godinu dana, otkako su održani lokalni izbori. Kako je istaknuto u ovom UNESCO-vom gradu čipke i čipkarstva, kontinuirano se radi na četiri ključna područja: razvoju gospodarstva, komunalne infrastrukture, društvenom segmentu i energetske učinkovitosti. Projekti financirani iz domaćih ili europskih fondova u Lepoglavi nisu nepoznanica. Ovog trenutka na području grada Lepoglave u tijeku su investicije vrijedne oko 6 milijuna kuna, dok je ukupna vrijednost zacrtanih programa čak 400 milijuna kuna. Ono što bi posebno istaknuo ipak, a to je naš program od 45 milijuna kuna, to je tehnološki centar za razvoj drvne industrije koji će biti u Lepoglavi. Drugi projekt je također centar bioraznolikosti vrijednosti 25 milijuna kuna koji smo također pokrenuli preko Ministarstva regionalnog razvoja i Fonda Europske unije. I treći projekt kojega sad čekamo odluku od Ministarstva turizma, da i taj treći projekt koji smo zacrtali, to je centar za posjetitelje, centar Pavlina, ekomuzej grada Lepoglave. Osim toga, čak 3,3 milijuna kuna otišlo je izravno građanima. U suradnji s Fondom za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša na 73 obiteljskih kuća u Lepoglavi izmijenjena fasada ili stolarija. U tijeku je i realizacija najvećeg komunalnog projekta u povijesti grada. Spomenuo bih da nam je počeo i naš najveći komunalni infrastrukturni projekt, to je izgradnja kanalizacije na području grada Lepoglave. To je prva faza od ukupno 70 milijuna kuna vrijednosti, 4,4 milijuna kuna. Radimo u centru Lepoglave gdje 10% sufinancira grad, a daje nam pomaže Hrvatske vode i Varkom. Aktualna gradska vlast brine i o pravednoj raspodjeli sredstava udrugama. Posebna briga usmjerena je školstvu, obrazovanju, vatrogastvu i sportu. Iz svega ovoga, naglasio je čelni čovjek Lepoglave, vidljivo je da predizborna obećanja nisu ostala samo mrtvo slovo na papiru. Se zahvaljujem prije svega građanima, ja sam gradonačelnik u trećem mandatu, to je kontinuitet. Znači sve oni programi, projekti, viziju koju sam ja kao gradonačelnik prezentirao našim građanima, koji su to prepoznali, dali mi povjerenje i većim dijelom dali povjerenje i mojoj koaliciji koji pripada, znači Hrvatskoj narodnoj stranci, SDP-u i HSU, da su ti projekti sada se i konačno i realiziraju. Unatoč brojnim projektima, gradska blagajna i dalje je u plusu od 2,5 milijuna kuna. No, kako je naglasio Škvarić, bitan je i transparentan rad gradske uprave te stalna komunikacija s građanima.